Pozdrav svima, evo mene po prvi put moj javni nastup u Crnoj Gori. Velika čast da počinjem svoju turneju upravo ovdje u baru. Jako se veselim, atmosfera je sjajna, osjeća se u zraku neka posebna vibra, naboj, emocije, ljudi. Mislim da će to biti jedan fenomenalan spektakl za pamćenje. I Crna Gora je poznata kao jedna prekrasna destinacija. Ja se nadam da ću sljedeći put doći tu malo duže i na odmor i da se kupam na prekrasnim plažama i da vidim sve ljepote ove prekrasne zemlje.